Redovna mjesečna akcija darivanja krvi održana je danas u prostorijama Gradskog društva Crvenog križa Šibenik. Akciji se odazvao veliki broj naših sugrađana, a posebnu pozornost privukao je Šibenčanin Nino Tesla, koji je danas svoju krv darovao po 100. put. Ove godine sam jubilarac, 100. put od 80, od kraja 87. do danas, evo, naredao sam 32 godine. I ja sam ponosan i zadovoljan. To je velika stvar. Evo, naš sugrađani Nino Tesla, naš višegodišnji darivatelj, danas će obilježiti svoje 100. darivanje i mislim da bi to zaista trebalo spomenuti. Ajmo malo i promovirati davanje krvi, neka nam se mladi ugledaju. I oni koji to žele, a nisu, još eto pokušali. Sada 55-godišnji Nino Tesla vrlo dobro se sjeća svog prvog darivanja krvi. Kako ne bi se sjećao, pokojnom ocu je trebala doza krvi radi operativnog zahvata i liječnici su u Šibenske bolnice predložili da se da doza. Ja sam tad prvi put otišao, prvi put dao, vidio tuđu bočicu krvi tada i shvatio da to nešto znači i to je za mene imalo neizbrisiv trag. Ja sam nastavio tim putem. Akcijama darivanja sve se više odazivaju i mladi. Ja se mogu pohvaliti, zaista je, ljudi ako mogu doći, dođu, osim ako nisu spriječeni, a odnosi se na posao ili nekakve trenutne male bolesti, ove koje su nam sada ili je gripa ili je nekakva prehlada, u principu oni nam vrlo rado dolaze. Možemo se pohvaliti, sve srednje škole u 4. mjesecu, dakle u travnju, kad oni navrše 18 godina, daruju krv, jeli, zaista se odazovu, možda su to razlozi, ne može i dati naravno cijeli broj koji se prijavi, ali evo pokušaj je i ljude učimo koliko je lijepo biti human, koliko je lijepo darivati krv. Eto, mi smo sretni jer zaista je to veliki broj što se tiče maturanata. Još uvijek postoji dosta onih koji bi se rado odazvali akcijama, ali ne mogu ili ne smiju napustiti svoje radno mjesto. Tu bi poslodavci trebali imati više sluha, kazao nam je Tesla. No neki ipak uspiju, ako su bliže, doći za vrijeme marende. To treba jako, jako dobro pohvaliti te ljude koji smognu, pronađu tih pola sata vremena da dođu ovdje dati krvi i nazad se vraćaju na radna mjesta. E sad, da li njihov poslodavac njima daje taj jedan dan koji zaslužuju za to darivanje, ja bih baš volio znati. Jer kod nas je privatni sektor, tako da mislim da privatnici, ne znam kako su to uskladili mi koji smo u javnim poduzećima, imamo kolektivne ugovore, pa dobijemo bar jedan dan, neko čak i dva. Dakle, smatrate, to je na neki način, ja moram reći, jedna mala kritika i oni bi trebali tako da se ljudi što više zapravo odazivaju akcijama. Mnogi ne dođu upravo zato što ne mogu, jel rade. Ne mogu, ako je čovjek u radnom odnosu, on ne može izdvojiti sebi pola sata doći ovamo i baš računati da će u tih pola sata biti primljen. Jer nas ovdje ima više, tako da onda to više nije pola sata, to se gubi. Nino Tesla, koji inače radi kao skretničar na željezničkom kolodvoru, danas je darovao krv po 100. put, a namjerava je darivati i dalje, kako sam kaže, dok to zdravlje dozvoli. Akcije darivanja krvi sutra će se održati u Primoštenu od 9 do 11 sati, a u petak 14. veljače u Tribunju u istom vremenskom terminu.